U opatijskom hotelu Royal na veliki četvrtak 14. travnja jednoglasnom odlukom Županijske skupštine riječkom nadbiskupu Monsignoru Ivanu Devčiću dodijeljena je nagrada za životno djelo, za značajnu ulogu i velike zasluge u razvoju ekumenizma i međureligijskog dijaloga. U prigodnom obraćanju zahvalio je županu i članovima Županijske skupštine na nagradi i dosadašnjoj izvrsnoj suradnji, izrazivši radost da se u hrvatskom društvu, a posebno u Primorsko-goranskoj županiji koja je svjetonazorski i šarolika, stavovi se uvažavaju, a različitosti se smatraju bogatstvom. Ja sam jako zahvalen gospodinu županu i županijskom vijeću za ovu nagradu, jer u njoj prepoznajem jedno priznanje za moju biskupsku orijentaciju, za moje djelovanje kao biskupa. Ja sam i kao svećenik prije i profesor, uvijek sam njegov jedan odnos otvorenosti prema svim građanima, ljudima. Nisam gledao je li tko ove nacionalnosti ili neke druge, je li tko vjernik ili se ne deklarira kao vjernik ili je li tko u kojoj stranci. Ja sam uvijek polazio od toga, on ili ona je čovjek. I kao, mi kao takvi se trebamo jedni prema drugima odnositi. Ja ću o tome također danas u svome govoru par riječi i reći. I meni je drago da je evo, gospodin župan i županijska skupština da su prepoznali taj moj rad. Ja sam 22 godine riječki nadbiskup, a još sam toliko tako reći u Rijeci djelovao kao svećenik i kao profesor filozofije na teologiji u Rijeci, čak sam predavao i na fakultetima i riječkom sveučilištu kao gostujući profesor. Doprinosi trag kojega je tijekom biskupstva riječki nadbiskup ostavio i još uvijek ostavlja u plavo-zelenoj županiji posvjedočili su i podržali mnogi. Posebno mi je čast da je danas nama nadbiskup Monsignor Ivan Devčić, koji je dobitnik nagrade za životno djelo, čovjek koji je povezao, rekao bih, taj ekumensku priču, jedan multireligijski dijalog koji je čovjek zagovarao toleranciju i mir. I jako mi je drago da smo to svi skupa prepoznali, da će danas biti laureat i dobiti nagradu za životno djelo. Prvo čestitka svim stanovnicima Primorsko-goranske županije na danu županije, a naravno posebna čestitka svim dobitnicima godišnjih nagrada i posebna čestitka nadbiskupu Ivanu Devčiću na nagradi za životno djelo koja je više nego zaslužena za sve ono što je kroz svoju službu radio. Mislim da svi možemo biti potpuno ponosni da imamo takvog nadbiskupa. Nekad se znalo reći da nadbiskup je možda malo tih, ali ja znam reći da bi se čovjek čuo, ne treba vikati, ne treba biti glasan. Poruka treba biti glasna i sve što je nadbiskup govorio u svojoj službi je došlo do onih do kojih je trebalo doći. Uvijek je bio otvoren, nikad ljude nije dijelio vjeru, nije dijelio ljude po niti jednoj osnovi. Svima je davao podršku, davao je nadu. I mislim da je to definitivno ono što smo imali priliku učiti, ali isto tako i jedna obaveza da i to primjenjujemo u našem životu. Veliko mi je uistinu zadovoljstvo da mogu ispred sveučilišta u Rijeci i svoje osobno ime čestitati nadbiskupu Devčiću na ovoj više nego zasluženoj nagradi za životno djelo naše Primorsko-goranske županije. I kao što je i sam izjavio prilikom svoga obraćanja, posebno je važna poruka i objašnjenje zbog čega ova nagrada pripada i ide upravo njemu. Dakle, za promicanje interreligijskog dijaloga, za ekumenizam i za doprinos crkve zajednici. Uistinu ove tri stvari, ove tri teme čine ono po čemu je Primorsko-goranska županija bila drugačija, čini mi se, od ostalih. Dakle, uistinu njegov osobni doprinos na razini institucije je bio nemjerljiv. Mi ga prepoznajemo kao što prepoznajemo njegovu blagost. Često sam nadbiskup Devčić zna reći, mnogi će mu zamjeriti na blagosti. Naprotiv, mislim da svi više nego duboko i iskreno cijenimo upravo njegovu blagost, upravo njegovo razumijevanje i upravo njegovu želju da svi mi ovdje u Primorsko-goranskoj županiji, ali naravno i Republici Hrvatskoj i šire, živimo u miru, različiti kakvi jesmo. Zavičaju te mi svaki kamen.
Dodjeli su nazočili riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić, generalni vikar velečasni Mario Tomljanović i drugi nadbiskupovi najbliži suradnici. Također na skupštini su dodijeljene godišnje nagrade. KBC Rijeka je nagrađen za izuzetan doprinos u zaštiti zdravlja stanovnika u borbi protiv bolesti COVID-19. Veslački klub Jadran za sportske rezultate i povodom 100. obljetnice te Siniša Kuharić za promicanje sporta kod osoba s invaliditetom. A ocu nadbiskupu čestitamo na ovom vrijednom priznanju kojega je zaslužio zauzimajući se za svakog čovjeka, ostvarujući bratski dijalog na ekumenskom i međureligijskom polju kao i dijalog sa svima bez obzira na vjersku ili neku drugu pripadnost.